da, da. Samo polako, malo se čujete. Pa koji ima svoju simboliku, da simbolično zasadimo 5000 stablo. Lijep je dan za sadnju u svakom slučaju, ali isto tako je danas i svjetski dan radija, pa bi odmah iskoristio priliku i svim kolegama sa radija čestitao svjetski dan radija. U svakom slučaju, kao što znate, mi smo si zadali cilj da ove sezone sadnje zasadimo čak 8000 novih stabala u gradu Zagrebu, na javnim površinama. Do sada je prosječno se sadilo u Zagrebu oko 2000 stabala godišnje, što je bilo dovoljno eventualno da se zamijeni, da se odradi neka zamjenska sadnja za stabla koja su propala ili da se na taj način održava, ajmo reći, fond stabala. Međutim, nikako nije dovoljno da se poveća taj fond stabala u gradu Zagrebu i zato smo odlučili da ćemo svake sezone, pa tako ove, tako i sljedeće, saditi novih 8000 stabala. Znači, 4 puta ćemo povećati broj sadnje stabala svake godine. Otprilike to znači na svaki 100 stanovnika jedno novo stablo svake godine u gradu Zagrebu na javnim površinama. Evo, kao što sam rekao, evo, upravo smo simbolično zasadili 5000 stablo, znači imamo još 3000 stabala za zasaditi u sljedećih nekoliko mjeseci i očekujem da ćemo to napraviti u roku kao što smo to i obećali. Onda krećemo opet sa traženjem lokacije za novih 8000 stabala za novu sezonu sadnje koja će početi onda sljedeće zime. Ovdje u ovom parku na Savici su trenutno se sade oko 64 sadnice, uglavnom jasena, javora najviše, ali isto tako bit će nešto i kestena, magnolije i japanske trešnje. Ono što treba isto tako reći da ova jesensko-zimska sadnja obuhvaća sve gradske četvrti i to na zelenim površinama koje održava gradsko poduzeće Zrinjevac, tako bi se ovim putem i zahvalio svim radnicima iz Zrinjevca koji rade na ovom povijesnom, ja bih rekao, iskoraku u sadnji stabala u gradu Zagrebu. Sva stabla su, koja se sade, svih 8000 stabala dolazi iz rasadnika od Zrinjevca. Znači, ne kupujemo od privatnika ni jedno stablo, sve su to stabla koja su uzgojena u rasadniku od Zrinjevca koji se nalazi na Markuševcu. Isto tako, dnevno otprilike zasadimo oko 80 do 100 stabala, ovisno o vremenskim uvjetima. Evo, danas su dobri, tako da očekujem da će biti dobro sadnje. Sadnja se dešava na površinama koje su u vlasništvu grada Zagreba, primarno uz gradske avenije, glavne prometnice, ali isto tako i na zelenim površinama i parkovima u kojima ili nema stabala ili ih nema dovoljno. Tako da je još jedna nemila tema koja je izašla u zadnje vrijeme. Znači, što se tiče besplatne žičare, kao što smo već ranije najavili, tijekom drugog dijela zimskih školskih praznika žičara Sljeme će biti besplatna, odnosno javno financirana iz gradskog proračuna, ali besplatna za korisnike. Od subote 17. veljače do nedjelje 25. veljače. Podsjećam da je radno vrijeme žičare radnim danom od 8 do 17 sati, a vikendom od 8 do 18 sati. I isto tako još jednom pozivamo građane da posebice vikendom kako bi izbjegli gužve u zoni donje postaje u Gračanskom dolju, a kamoli na Sljemenu, na vršnoj zoni, da do same žičare, a i da na Sljemen ne dolaze automobilom, nego javnim gradskim prijevozom. I isto tako bi pozvao građane za vrijeme tih školskih praznika, ako roditelji slučajno ne rade taj tjedan, da onda iskoriste, ako je moguće, radni dan, da ode na Sljeme i iskoriste žičaru, jer će tako izbjeći gužve koje će sigurno biti veće samim vikendima. Što se tiče skijanja, vidite kako je vrijeme i da je južina i da su dosta visoke temperature. Za sada se još uvijek skija, ali ako se ovako nastavi temperature, neće moći biti gore skijanje u tom razdoblju. Međutim, ima i dalje drugih aktivnosti koje se mogu realizirati na Sljemenu, tako da vjerujem da će ljudi isto tako i djeca
roditelji i djeca da će iskoristiti ovu besplatnu žičaru u ovih 10 dana i otići na Sljeme. Treća tema je nešto što, kad rekao sam, je nemila tema, naime, ali mislimo da smo dužni informirati javnost. Naime, novi ravnatelj muzeja za umjetnost i obrt, Sanja Mihalić, je prije nekoliko dana, u petak, 9. siječnja, policiji podnio kaznenu prijavu protiv zaposlenice Muzeja za umjetnost i obrt zbog osnovane sumnje u pronevjeru više stotina tisuća eura gradskog proračunskog novca. Ja sam to već x puta govorio, informirao me o tome ravnatelj, ima moju punu podršku, da ova gradska uprava ima nultu stopu tolerancije na bilo kakve nepravilnosti, na bilo kakvu korupciju, tako da je ravnatelj ne samo da je podnio kaznenu prijavu, nego isto tako i postupak otkaza zaposlenice muzeja, to je postupak otkazivanja ugovora o radu za navedenu zaposlenicu. Sad je to u rukama policije i drugih državnih tijela, tako da ćemo vidjeti kako će se ta stvar razvijati, ali u svakom slučaju nešto što je za svaku osobu, što nećemo tolerirati i inzistiramo da svi ravnatelji naših ustanova, kad bilo kakve takve stvari uoče, da odmah djeluju i da se podnose kaznene prijave oko takve stvari. Evo, slušamo.